Poštovani predsjedniče Sabora, uvažene kolegice i kolege. Klub SDP-a je tražio ovu stanku da bi dobio priliku da upozori javnost na kaos. Kaos koji se događa u radu Hrvatskog sabora, kaos koji se preselio iz rada hrvatske vlade, evo i ovdje u predstavništvo i zakonodavno tijelo. A taj kaos u radu vlade i sabora predstavlja zapravo sramoćenje zemlje. Sramotimo se pred vlastitom javnošću, sramotimo se pred svijetom. Neki dan imamo važan vanjsko-politički događaj, premijer je na susretu kod gospođe Merkel, jedan od najvažnijih vanjsko-političkih događaja, a njegova dva potpredsjednika, da on to ni ne zna, drže odvojene konferencije za novinare sa različitim porukama. I tim svojim konferencijama za novinare oni zapravo potpuno medijski prikrivaju premijera. Oni premijera omalovažavaju, oni ga na taj način vrijeđaju, ali lako i za premijera. Oni na taj način sramote zemlju. Dolaze strane delegacije, dva potpredsjednika vlade, strane delegacije primaju odvojeno. Kao da imamo dvije vlade. Ljudi su zbunjeni. Građani se u čudu pitaju što je to. Kakav je to odnos prema izabranom premijeru? Kakav je to odnos između koalicijskih partnera? Koalicijski partneri zazivaju nove izbore jer i oni uviđaju da stvar ne valja i to otvoreno govore. Prekjučer i jučer to je učinio gospodin Kosor, jučer i gospodin Ćorić. Kolega Kovačić kaže da je MOST u svemu tome jedna brana, brana grabeži za foteljama. I ja mu vjerujem. Ja mu vjerujem jer se u vladi ne događa ništa osim grabeži za foteljama. Drugih tema nema. Više smo mi zakonskih prijedloga do sada poslali u saborsku proceduru nego vlada. Više mi kao opozicija brinemo o sudbini zemlje nego vlada. Taj kaos u radu vlade preselio se u sabor. Nema najave o načinu rada, nema obavijesti o tome kad ćemo i o čemu glasati. Evo mi od novinara saznajemo da vam je plan da sada na početku sjednice glasamo o uvrštenju novih točaka u dnevni red koje bi onda raspravili. A onda opet u 12 glasali o onome svemu što je raspravljeno. Ako ćemo sad glasati o uvrštenju novih točaka u dnevni red, onda tražimo da se glasa o svemu što smo raspravili do sada. Ko smo mi, dobacujete ko smo mi da nešto tražimo u ovom saboru. Mi smo, ako niste primijetili, izabrani zastupnici u ovaj sabor. Je li? Čudite se Šukeru. Uvijek se prije, na početku sjednice znalo, kolega Leko kao predsjednik sabora je obavještavao što ćemo raditi taj dan. A u srijedu i plan po mogućnosti što ćemo raditi taj tjedan. Što koji dan. I predsjednik sabora da je bio malo više na sjednicama sabora, to bi znao. On je uglavnom došao ujutro, tražio stanku i poslije toga otišao. Kaos, jučerašnja sjednica odbora za medije. Sazvana je prekjučer, popodne, u 16.35 mailom. Za 8.30 drugi dan, dakle za 8.30 jučer. Dođemo svi u 8.30, dvije minute prije početka planirane sjednice, stiže obavijest da se sjednica odgađa. Onda, 15 minuta prije 11, dolazi obavijest da će ona se održati u 11. Pa slušajte, pa tako to ne bi djece u dječjem vrtiću tako radila. To je jedan opći kaos. Mislim, mi se možemo prilagoditi takvoj situaciji zbrkanoj i prilagođavamo se, ali upozoravamo javnost. Ljudi su zbunjeni, pa kakav je to način rada? Novinari se čude. Dakle, protestiramo protiv ovoga kaosa, tražimo predsjedniče sabora da uvedete red, očekujemo od MOST-a, koji je razumniji dio ove koalicije, da inzistira na
uvođenju reda i da prisili tzv. Domoljubnu koaliciju da prestane ta grabež za foteljama i da konačno počnu raditi. Hvala lijepo.